Lijep pozdrav poštovani gledatelji, pratite vijesti televizije Jadran. Pogledajte što smo za danas izdvojili. U Omišu pao proračun, slijede novi izbori. Prosvjed radnika Imunološkog zavoda, traže isplatu neisplaćenih plaća. Gradsko vijeće Kaštela podržalo proračun za 2015. godinu. I službeno započela predsjednička kampanja. Vijećnik HDSSD-a Filip Jurjević svojim je glasom protiv srušio proračun omiškog gradonačelnika Ivana Kovačića za 2015. godinu. Ovim potezom ostvaren je preduvjet za raspisivanje novih izbora u gradu Omišu. Neizglasavanju proračuna presudio je glas Filipa Jurjevića, vijećnika HDSSD-a, koji se nije pojavio na prošloj sjednici, a na ovo je s kolegama iz HDZ-a digao ruku protiv. Tako je 8 vijećnika glasovalo za, a 9 je glasovalo protiv. Jurjević kaže kako nije zadovoljan onim što se u Omišu događa posljednju godinu dana i upravo zato je glasovao protiv, a nada se kako će se nakon izbora stvoriti bolja nova ekipa. Demantirao je optužbe da se radi o sitnoj trgovini. Od početka, od prvog dana do dana danas niko nije spomenuo nikakvu koaliciju. Sarađivali smo u svemu i radili po vlastitoj savjesti 100%. I to mi je cilj da napravimo do kraja, koliko god to bude moga i koliko god mi se to dozvoli. Pritiske koje se rade prema meni već 15 ili 20 dana i koje dolaze sa svih mogućih strana, da više ne znam s kojih strana, uglavnom se svode na to da ja moram to napraviti. Aktualni gradonačelnik Ivan Kovačić prozvao je bivšeg gradonačelnika Ivana Škaričića za skretanje pozornosti i pronevjeru novca. Tako je spomenuo nekoliko prijava koje je poslao DORH-u, kao što je ona o opraštanju višemilijunskog komunalnog doprinosa Hrvatskim cestama. Škaričić je sve to demantirao i kazao kako je za opraštanje duga postojao dobar razlog, a nabrojio je i nekoliko razloga zbog kojih nije glasovao za proračun. Ovdje može kazati je jedna stagnacija i nerad na krupnim projektima infrastrukture. To su projekti koji su već poznati, koje je grad trebao nastaviti. Međutim, ili ih je nastavio na jedan loš način ili ih uopće ne nastavio. Scenarij rušenja proračuna bio je predviđen i prošlu godinu, ali je Zvonko Močić otkazao poslušnost predsjedniku omiških HDZ-ovaca Ivanu Škaričiću te podržao najvažniji gradski dokument. Ja sam bio za proračun, za projekte i nije mi žao što je tako bilo jer je škola privedena bliže, dvorana gotovo završena, voda je došla ljudima pred kuće, ipak smo dobili projekte za stijene, država će se pobrinuti za pare, tako da ja ne žalim za ničin, ja sam stvarno, ono zbog čega sam digao ruku za proračun, to se i ostvarilo. Malo me više, zato je bolje ovo sad što je ostalo, tako malo do nekih stvari, a evo, ovo će bitno iskomplicirati neke stvari, pogotovo vodu, školu i dvoranu. Do kraja prosinca gradsko vijeće se može sastati još koji put, a ostane li ista situacija, pojavit će se povjerenik kojeg imenuje vlada. Veliko je pitanje što će biti s mnogobrojnim projektima koji se u narednoj godini trebaju dovršiti. Kad dođe povjerenik, od 1.1. nema, znači nema plana trošenja novca, znači proračun je financijski plan za iduću godinu. Znači nema plana trošenja novca, niko neće ništa potpisati, zato što nije opravdano. Kad dođe povjerenik, on će isplatiti plaće, hladni pogon. Što vi očekujete na sljedećim izborima kad se raspišu? Pa ja prvo očekujem od policije, državnog odvjetništva i USKOK-a da radi svoj posao. To je prvo što očekujem, a onda ne očekujem ništa, idemo na izbore. Od nove godine neće biti investicija ni novih ugovora, a ono što je još važnije je da će Omišane novi izbori koštati 600.000 kuna. Radnici Hrvatskog imunološkog zavoda danas su prosvjedovali pred Hrvatskim zavodom za zdravstveno osiguranje. Razlog štrajka je neisplata zaostalih plaća, ali prije svega dugoročno rješenje statusa ove važne zdravstvene ustanove.
O Hrvatskom imunološkom zavodu danas je bilo riječi kako u Hrvatskom saboru, tako i Hrvatskom zavodu za zdravstveno osiguranje kao njegovu najvećem dioničaru. Djelatnici imunološkog zavoda dobili su plaću za kolovoz, ali su nezadovoljni činjenicom kako ostatak neisplaćenih plaća nisu dobili upravo zbog toga što se država namirila prva, a radnici to mogu tek nakon nje. Imunološki zavod skupio je novce za plaću uz pomoć zajedničke inicijative sa HZZO-om tako što su potaknule bolnice da otkupe cjepiva i ostale proizvode sa skladišta imunološkog. Smatramo kako je Imunološki zavod vrlo, vrlo, vrlo važan i Hrvatskom zavodu za zdravstveno osiguranje i čitavom ministarstvu zdravlja i kako je zaštita javno zdravstvenog interesa da Imunološki zavod ostane ono što je, odnosno da bude ono što je nekoć bio i još bolji i još kvalitetniji, da zadržimo naše proizvode, da zadržimo naša znanja, da Hrvatski zavod za zdravstveno osiguranje naravno ima direktan interes za zadržavanje što nižih cijena za novce koje dobivamo od naših osiguranika. Djelatnicima imunološkog i dalje nije jasno što i zašto se koči proizvodnja i razvitak ove iznimno važne zdravstvene institucije, koja je u nekim zemljama zbog važnosti proizvoda stavljena pod ingerenciju Ministarstva obrane, a njome upravljaju general pukovnici. Meni je gospođa Prenđa na jednom sastanku rekla, ali što vi želite zapravo od HZZO-a? Pa mi vam tu ne možemo ništa. Pa oprostite, tko može? Ako ne može, onaj koji ima 44,5%. Ako ne mogu bolnice, ako ne mogu ljudi koji koriste naše proizvode, tko je taj ko može reći je, to je dobro ili to nije dobro? Kako ćemo opravdati? Zar ćemo srušiti sustav dobrovoljnog davanja krvi koji smo gradili toliko dugo godina i koji zaista funkcionira odlično? Imunološki zavod se zalaže za izdavanje prijevremenih dozvola za proizvodnju kako se ne bi izgubio proizvodni proces, te za plasman ostalih proizvoda imunološkog za koje hrvatsko tržište nije dovoljno. Naime, radi se o proizvodima koji se bez imalo teškoća mogu izvesti u bilo koju zemlju, kako u okruženju, tako i na svjetsko tržište. U doba kada se svi zaklinju u izvoz, djelatnicima imunološkog, mahom visoko obrazovanima, nije jasno zašto država koja je i većinski vlasnik sama sebi, to jest imunološkom, koči opstanak pa samim time i mogućnost za izvoz. U Hrvatskoj imamo Imunološki zavod, imamo hrvatska cjepiva, imamo hrvatsku krv, jer nećemo valjda staviti i naše zdravlje na tržište, nećemo valjda uvoziti krv, nećemo valjda uvoziti cjepiva, valjda nešto moramo imati hrvatsko. Treba podsjetiti kako je imunološki u stanju proizvesti cjepivo za tetanos u vrijednosti od 8 kuna. S obzirom na situaciju u tvrtci, to cjepivo se ne proizvodi već neko vrijeme, pa ga je Hrvatska prisiljena uvoziti po cijeni od 120 kuna i to uz liste čekanja od najmanje godinu dana. Kome je to u interesu? Tuđe nećemo, svoje ne damo, tako bi trebali reći. I to je zaista tako, mislim, sad se vraćam u nekakva bivša vremena, nemojte mi zamjeriti, ja mislim da smo u ta bivša vremena bolje živjeli nego što živimo danas. Opozicijskim saborskim zastupnicima stvar je jasna. Situaciju u imunološkom smatraju kao pokazatelj nakaradnosti hrvatskog društva. Vukšić i Šuker smatraju kako se imunološki želi uništiti, spomenući pritom primjer Plive koja je trebala biti motor razvitka Hrvatske, a prodana je za, kako su rekli, šaku dolara. Konačno, krvni pripravci Imunološkog zavoda posebni su i u tomu što se rade od hrvatskih darivatelja krvi, ako se uzme u obzir da je hrvatska krv jedna od virusima najmanje prožetih, odnosno jedna od najkvalitetnijih krvi koji upravo našem stanovništvu najbolje odgovara u održanju cjelokupnog zdravlja nacije, možemo se samo zapitati što bi s tim zdravljem moglo biti ako bi se umjesto domaćih počeli upotrebljavati krvni pripravci iz nekih drugih zemalja. Ima li zdravlje nacije cijenu ili je i ono spremno za monetizaciju? Kaštelanski gradski vijećnici sastali su se posljednji put u ovoj godini. U maratonskoj sjednici gradskog vijeća izglasali su rebalans proračuna i proračun za iduću godinu. Prije samog izglasavanja proračuna većinom glasova je usvojen rebalans proračuna jer je došlo do neispunjenja nekih obveza kao što je to planirano početkom godine. Izglasavanje proračuna za 2015. obilježio je sukob oporbe i aktualne HDZ-ove vlasti. Ipak natpolovičnom većinom od 15 glasova za Kaštela su dobila proračun za iduću godinu težak gotovo 140 milijuna kuna. Protiv su glasovali i vijećnici SDP-a dok su vijećnici Berketove nezavisne
nezavisne liste ostali suzdržani. SDP-ov Dražen Đaković iznio je niz primjedbi, dok je Ivan Kovač Matela kazao kako je u gradskoj upravi viška 100 djelatnika. Odgovorno tvrdim, nekakav broj ljudi bez koji bi se moglo, to je neki 20-ak ljudi koji su ukupno na gradskom proračunu, i tom cilju ćemo težiti narednih godina. A govoriti o 100 ljudi viška, onda sve skupa nema smisla, jel, kako ćemo realizirati ono što smo zacrtali. Ali gospodin Kovač ima specifičnost da on uvijek malo voli kroz te svoje nekakve primjedbe i da se cilj je da se u gradu radi bolje, ali on je ovako malo šalji vijećnik, pa onda to sve skupa prihvaćamo kao dobro namjerno. Gradonačelnik dodaje kako u proračunu stoji nastavak krupnih projekata u Kaštelima, posebno kad je u pitanju vrtić Maslina i nastavak gradnje brze ceste. Optimističan je po pitanju investicija. Očekuje komunalni doprinos od projekta širenja zračne luke Split, a istaknuo je kako 70% proračuna ide na takozvani hladni pogon grada. Od vijećničkih pitanja najzanimljivije je bilo pitanje Berketove vijećnice Meri Škopljanac-Gagić vezano za presudu Visokog prekršajnog suda u Splitu, prema kojoj bivši gradonačelnik Joško Berket mora platiti svoj, a grad Kaštela svoj dio. Prvenstveno je bio problem spaljivanja otpada na javnim površinama. Došlo je do prijave od strane građana, izašla je inspekcija, inspektor zaštite okoliša. Donesena je po zapisniku, smo proglašeni na prekršajnom sudu krivima i jasno, nemamo druge, već imamo rok za 30 dana ispoštivati tu sudsku odluku, to je platiti 100.000 kuna. Donesene su izmjene plana gospodarenja otpadom grada Kaštela, a najbitnija izmjena plana odnosi se na jasno određene tri lokacije budućih reciklažnih dvorišta na česticama u vlasništvu grada na lokacijama Kaštel Novi, Kaštel Gomilica i Kaštel Kambelovac. Gradsko vijeće donijelo je i odluku o povjeravanju komunalnih djelatnosti poslova vlastitog pogona za koje grad nema potrebnu opremu u obrtu za građevinarstvo i posredovanje u trgovini pasike i stugara. Ta vrsta komunalnih poslova obuhvaća će održavanje javnih površina, groblja, javne rasvjete, plaža i ostali djelatnosti, kada su za izvođenje tih poslova potrebni građevinski strojevi, kamioni i ostala oprema koju grad ne posjeduje. Ono sve što smo planirali u našem proračunu za 2014. za 2015. i 2016. godinu, da tome cilju težimo, da odustajanja od projekata nemamo. Naglasio sam što je najvažnije za grad Kaštela, ali ono, vidi se da su ti projekti koji su bili jedno vrijeme stali pa gotovo skroz, da idu ka svojoj realizaciji. Na vijeću je donesena izmjena odluke o javnim priznanjima koja obuhvaća nadopunu i proširena su obrazloženja kandidata za javna priznanja, a izabrani su i članovi Savjeta mladih grada Kaštela i njihovi zamjenici. Usvojeni su i prijedlozi odluka o jednokratnoj novčanoj pomoći za roditelje poginulih branitelja Domovinskog rata i pomoći za umirovljenike povodom Božića. Jednokratna novčana pomoć za sve roditelje poginulih branitelja Domovinskog rata iznosi 500 kuna. Umirovljenici s mirovinom u iznosu do 2000 kuna imaju pravo na poklon bon od 200 kuna, a umirovljenici s mirovinom od 2000 do 4000 kuna imaju pravo na poklon bon od 100 kuna. Od danas je službeno započela kampanja za predsjednika Republike Hrvatske. Četvrtog predsjednika građani Hrvatske biraju među 4 kandidata koji su prikupili preko 10.000 potpisa podrške za kandidaturu. Što donose kandidati i kakvog predsjednika ili predsjednicu Hrvatska očekuje, priželjkuje, odnosno treba? Kolinda Grabar-Kitarović, Ivo Josipović, Milan Kujundžić i Ivan Vilibor Sinčić kandidati su za novog predsjednika Republike. Na izgled svi kandidati dolaze iz različitih backgrounda, ali cilj im je isti – postati prvi među jednakima, postati predsjednik. S najbolje startne pozicije, što je uobičajena praksa za onog koji već obnaša tu dužnost, polazi dosadašnji predsjednik Ivo Josipović. Njemu prednost daju ankete od kojih neke sugeriraju kako će pobijediti u prvom krugu, a prednost pred drugoplasiranom kandidatkinjom Grabar-Kitarović drže na skoro nedostižnih 15%. Tako kažu ankete. A potpisi građana za kandidaturu kažu kako ih je Ivo Josipović skupio 203.875. Uz pomoć široke koalicije lijevih stranaka na čelu s SDP-om i uz pomoć snažnih ruku premijera Milanovića, kutije s potpisima predao je DIP-u. Potom se u ekovozilu uz pratnju omiljene lijevo-zelene političarke Holly odvezao na kavu. Promatrači su tu primijetili prvu točku laganog zaobilaženja prvog čovjeka SDP-a,
a na drugoj je ta činjenica postala još intrigantnija. Naime, na futuriziranom predstavljanju svog programa u Hrvatskom društvu likovnih umjetnika, kolokvijalnoj džami tik ispod prozora sjedišta HDZ-a, među 300-tinjak uzvanika nije bilo premijera, kao ni najzvučnijih ministarskih imena. Josipovićev program, to je pravi put, temelji se na ustavnim promjenama koje su po njegovom mišljenju temelj svekolikih društvenih promjena. U svom govoru ironizirao je Kolindu Grabar-Kitarović kazavši kako lupanje šakom o stol nije dio ustavnih ovlasti predsjednika. To svakako, ali možda je upravo ta gesta HDZ-ove kandidatkinji pomogla da prikupi najviše potpisa za kandidaturu u povijesti izbora predsjednika Hrvatske. 328.683 potpisa nalazile su se u kutijama koje je trebalo nositi u DIP, za koje je također trebalo imati snažne ruke. Ovoga puta to su bile ruke šefa HDZ-a Tomislava Karamarka. Za bolju Hrvatsku naziv je programa kojeg je kandidatkinja desnog centra predstavila na glamuroznom spektaklu 11.11. i simbolički lupila šakom o stol poručivši bolje novi izbori nego još godinu dana ove nesposobne vlade. Težište njenog programa pomaknuto je na nacionalne vrijednosti, nacionalno svjesniju vanjsku politiku kao i preokret u vođenju gospodarstva zemlje, za koje doduše nema ustavne ovlasti, ali može nametnuti teme u javnoj raspravi, ali i predložiti tematske sjednice vlade. Njenu donekle komfornu poziciju na desnom spektru uznemiruje ulazak doktora Milana Kujundžića u izbornu trku za Pantovčak s oko 50.000 potpisa, koje je Kujundžić predao DIP-u u pradnji Saveza za Hrvatsku. On je kandidat čiji rejting je u najkraćem roku najbrže rastao, dok su se neki drugi topili ili stagnirali. Kujundžića se percipira u javnosti kao čovjeka naroda, koji nedvosmisleno zna reći ono što treba u trenutku kada treba. A program Nova Hrvatska temelji se na predsjedniku koji, kako je rekao, neće voditi stranačku nego državnu politiku. Zalaže se za ujedinjavanje razjedinjenog naroda, za dijalog i toleranciju, ali i sukladno svom svjetonazoru i liječničkom habitusu za potpunu brigu o djeci od njihova rođenja do završetka školovanja. Kujundžić je energizirao predsjedničku kampanju jasnim zahtjevom za žurnu objavu broja birača u Hrvatskoj, ali upozorenjem o takozvanom političkom podzemlju koje za cilj ima njegovu diskvalifikaciju s instrumentom krađe glasova. Nigdje na svijetu nema izlaznosti od 30% u zadnje 2 sata glasovanja. To je znak da nastaje mrak i da na scenu stupaju nevažeći listići, zaključuje Kujundžić. Mnogima u Hrvatskoj mrak je pao na oči zbog bankarskih dugova, kredita i ovrha, koje se vrše bez imalo milosti i ljudske empatije. Da nismo društvo bez empatije, odnosno bez srca, pokazuje borbena udruga Živi zid. Obespravljeni, sirotinja, bjednici s ruba ulica, gladni i radnici bez plaća, u njima su prepoznali svoju nadu i dali 15.200 potpisa njihovom, a najmlađem predsjedničkom kandidatu ikada, Ivanu Viliboru Sinčiću. Ko je taj mladić koji se progurao pored zvučnih Ivana Rudea ili Don Ivana Grubišića? Tako mlad, on je politički uljez u očima velikih igrača domaće političke scene, pa se pred njim gase svjetla reflektora, ali i suše pitanja uvijek dalekovidnih nabrijanih novinara za nešto novo kod već starih igrača i takmaca. Sinčić svemu unatoč sjaji, i to ne samo u očima obespravljenih, već i svih koji aktualna politika vješto ignorira na svakodnevnoj bazi. Ovaj inženjer elektrotehnike svoj program bazira na aktivizmu. Za sebe kaže da nema novaca za kampanju, već će ih prikupiti donacijama, a kad bi i imao novac umjesto na kampanju, potrošio bi ih na one kojima je novac najpotrebniji. Ukupno svi kandidati mogu potrošiti najviše 8 milijuna kuna na svoje promidžbene aktivnosti, a izvori financiranja po novom zakonu treba biti transparentniji nego ikada i ne smiju se prikupljati ni sekundu nakon završetka izbora. Donatorske večeri već su krenule, a za sada se čini kako je jedna od vodećih u davanju novaca poreznih obveznika hrvatska vlada, temeljem odluke o davanju 1 milijun kuna pobjedniku prvog izbornog kruga naspram 250.000 koliko je bilo prije. Što o svemu misle građani i koji su njihovi prioriteti? Koje teme trebaju biti prioritet za predsjedničke izbore? Da bolje živimo, da nam bude bolje, da nemamo nestašicu tog, mislim, novaca, svačate. I da nam bude bolje. Pa, gospodarstvo naše i probleme kako živimo, jedva vežemo kraj s krajem. Mislim da je to ključno. Pa stanje u društvu, privreda i to, bez ideologija. Bez ideologija. Bez ideologija, to je ipak zastrašujuće. Ovih 5-6 godina
Mislim, pogledajte kako skandinavske zemlje mislim rade, a to se kod nas nikad ne uzima za primjer. Žurite na posao, imate posao, pa sretni ste. Da. Hvala. Znači, živite dobro? Ne živimo dobro. A onda koji bi prioritet trebao? Poboljšanje života. Splitsko-dalmatinska županija nastavlja s darivanjem pred Božićne blagdane. Dožupan Luka Brčić danas je obišao domove za stare i nemoćne na Zenti i u Lovretu, te Centar za autizam i Zavod za rehabilitaciju Samaritanac. Posebno veselo bilo je u Lovretu. Splitsko-dalmatinska županija je u svom proračunu rezervirala 200.000 kuna za 20 ustanova koje brinu o najpotrebitijima u društvu. Danas je Luka Brčić posjetio Dom za stare i nemoćne na Zenti, Centar za autizam, Zavod za rehabilitaciju Samaritanac i Dom za starije i nemoćne Lovret. To je jedna lijepa tradicija u Splitsko-dalmatinskoj županiji. Ove godine smo odabrali između 4000 i nešto udruga institucija, 20 udruga ustanova za koje mislimo da skrbe od populaciji kojima je itekako potrebna i naša ljubav i pažnja. To su znači djeca sa posebnim potrebama i to su naši stariji, znači ljudi treće dobi. Danas smo ovdje znači uručili ček od 10.000 kuna. Ja bih naglasio da to nije jedini način naše komunikacije, znači ovo predbožićno, predblagdansko vrijeme, već tijekom cijele godine pratimo njihove aktivnosti. Upravo je u domu Lovret Luku Brčića dočekalo i malo iznenađenje, jer osim očekivano starijih, izaslanstvo županije su dočekali i mlađi, osnovnoškolci škole Spinut, koji su izveli štićenićima doma ulomak iz svoje školske predstave. Na takav način je stvorena neobična sinergija onih najmlađih i ljudi u posljednjoj dobi života. Što reći, to je zaista jedna prekrasna situacija, te kako ste sami rekli, simbioze između starih i mladih. Svi smo jedna karika u lancu i vjerujem da je ovo obogaćenje za njih stare, znači ljude u trećoj dobi, izraz jedne zahvalnosti, topline i ljubavi, pokazivanja, a isto tako da je ovo itekako vrijedno za djecu i za njihov daljnji život i za njihov pedagoško uzrastanje. Jer biti ovako, vidjeti starije ljude i kao djeca pokazati im pažnju, to je zasigurno što ih kao danas sutra zrele ljude itekako oplemenjuje. Dugogodišnju tradiciju darivanja ustanova županija nastavlja i dalje. Tako će čelnici darivati i humanitarnu udrugu Ivan Merz iz Solina. Nakon nekoliko dana neumoljive kiše koja je potopila Dalmaciju, napokon je bura otpuhala ciklonu. Ipak nije sve prošlo bez posljedica. Veliku štetu će zbrajati poljoprivrednici iz Imotske krajine. Samo u posljednjih 5 dana na području Imotskog palo je više od 150 litara kiše na četvorni metar, što nije zabilježeno za početak prosinca u posljednjih 50 godina. Vodene bujice posebno su aktivirane u Imotskom polju, gdje ima mnogo poplavljenih vinograda, ali i oranica, koje poljoprivrednici još nisu pripremili za jesensku sjetvu. Učinak ovih poplava bit će svakako vidljiv na proljeće, jer će sigurno kasniti rast žitarica. Imotsko polje poplavljeno je u svom središnjem dijelu, ali i u južnim predjelima u općinama Runovići i Zmijavci. Također, rijeka Vrlika izlila se na nekoliko mjesta te poplavila vinograde u općini Proložac. Koliko su obilne bile kiše, svjedoči i nevjerojatan rast vodostaja u Imotskim jezerima. Tako je u samo posljednjih 48 sati nivo vode u Imotskom, Modrom i Crvenom jezeru povećan za 4 metra, a iz sata u sat sve je veći. Obilježena je godišnjica napada na Dubrovnik. 6. prosinca 1991. godine Jugoslavenska armija potpomognuta crnogorskim dragovoljcima pokušala je razoriti hrvatski biser, jedan od najočuvanijih povijesnih gradova u Europi bez jednog vojnog cilja. Taj dan je proglašen i danom dubrovačkih branitelja. Napad JNA, srpskih postrojbi iz istočne Hercegovine te crnogorske teritorijalne obrane počeo je u ranim jutarnjim satima, a od zore se po Dubrovniku pucao s kopna i mora. Tog dana živote je izgubilo 19 civila i 4 branitelja, deseci su ranjeni, a broj projektila koji je pao na Dubrovnik i staru povijesnu jezgru mjerio se u tisućama. Oštećeno je ukupno više od 460 zgrada, a tijekom agresije na Dubrovnik i okolicu u ratu je poginulo više od 300 branitelja i civila, dok je više od 30.000 ljudi bilo primorano napustiti svoje domove. Materijalna šteta bila je neprocjenjiva. Najžešći napad bio je na tvrđavu Imperial na brdu Srđ poviše Dubrovnika, staru gradsku jezu, kao i na predio Sustjepana i Nuncijate te hotele Belvedere. Tog 6. prosinca 1991. godine sjeća se pripadnik 163. Dubrovarske brigade Hrvatske vojske.
Četnici su išli iz ovoga smjera, znači smjera Žarkovice, i ovdje su bila dva tenka. Nakon toga smo ih mi zaustavili, iako su se oni bili počeli peti ovdje na ovu teracu. To su bili najteži dani za Dubrovnik, gdje je skupina, znači, od nas 40 boraca je uspjela da zaustavi te četnike koji su htjeli da osvoje ovu tvrđavu. Da je ova tvrđava pala, pao bi i grad Dubrovnik. Tog jutra srbočetnički agresor napao je Dubrovnik iz svih smjerova avijacijom, topovima sa mora, a tenkovi sa nekoliko tisuća pješaka došli su pred samu tvrđavu. Taj dan su bili su znači i zrakoplovi četnički koji su gađali ovu ovdje tvrđavu, i s mora su krenuli, ali znači nas šačica 40 boraca je uspjela da to zaustavi. To su bile teške borbe i hvala Bogu, Bog je bio na našoj strani. Povodom ove velebne i čudesne pobjede Hrvatske vojske, 6. prosinca je ujedno proglašen i Danom dubrovačkih branitelja. I ove godine na Dubrovačku tvrđavu stigli su HOS-ovci 9. bojne Rafael Vitez Boban. Evo kako je ratni zapovjednik ove neustrašive postrojbe Hrvatske vojske opisao bitku za Srđ, odnosno Dubrovnik. Nažalost, danas ovdje, kao i svake godine, vlast ne poziva 9. bojnu HOS-a ratnu postrojbu koja je dala na Dubrovačkom području veliki obol, veliki značaj. Nažalost, i naša tri pripadnika 9. bojne HOS-a ovdje su poginula za obranu Dubrovnika i za obranu nezavisne države Hrvatske. Polaganje vijenaca i paljenjem svijeća odana je počast poginulim hrvatskim vitezovima. Vijence su položili za stanik predsjednika Republike Hrvatske u ime glavnog stožera zapovjednik Hrvatske ratne mornarice Robert Hranj, dubrovački gradonačelnik Černi ljudi najjužnije naše županije, vukovarska dogradonačelnica u društvu sa predsjednikom stožera za hrvatski Vukovar, gospodinom Josićem. Najbrojniju delegaciju sačinjavali su pripadnici 9. bojne HOS-a sa ratnim zapovjednicima postrojbe Juricom Đukićem, Mićom Ćukom i Markom Skejom. Nezavisni vijećnik Sinjskog gradskog vijeća Miro Bulj uputio je otvoreno pismo državnom odvjetniku s upitom gdje je nestao novac za oružje 1991. godine. Sinjski nezavisni gradski vijećnik Miro Bulj još jednom se otvorenim pismom obratio glavnom državnom odvjetniku Dinku Cvitanu. Bulj pita Cvitana zašto DORH ne poduzima ništa po pitanju ratnog profiterstva kojim je 1991. nestao 1,4 miliona njemačkih maraka namijenjenih kupnji oružja za obranu Cetinske krajine. Podsjeća kako je općina Sinj 1991. godine novčana sredstva u protuvrijednosti od 1,4 miliona njemačkih maraka namijenjena nabavci od oružja za obranu od velikosrpske agresije prebacila na račun jedne sinjske tvrtke, s kojeg su ista sredstva prebraćena na račun jedne zagrebačke tvrtke, a nikada nisu vraćena. Navodi kako je 21.5.2011. godine po tom istom pitanju tadašnjem glavnom državnom odvjetniku Mladenu Bajiću podnio kaznenu prijavu protiv nepoznatog počinitelja, a 4.6.2012. i požurnicu po istom predmetu, ali da reakcije nije bilo i da na cijelu priču pada veo zaborava. Tvrdi kako ga je ponovno otvaranje ovog pitanja potakla vijest od USKOK-a, u Petrinji se provodi istraga protiv jedne osobe koja se sumnjiči za ratno profiterstvo s početka 90. godina. Svoje otvoreno pismo glavnom državnom odvjetniku Miro Bulj završava riječima: osiromašeni građani Sinja i Cetinske krajine nakon 25 godina zaslužuju znati gdje je nestao njihov novac za oružje iz 1991. godine. Stoga očekujem da locirate, uhitite, procesuirate i osudite ratne profitere, a novčanu štetu koja po izračunima financijskih stručnjaka danas iznosi 20 miliona eura uplatite u blagajnu opustošenog, opljačkanog grada Sinja i ostalih gradova i općine Cetinske krajine. I za kraj jedna pozitivna crtica iz poduzetništva. Dalmatinski proizvođač ortopedskih pomagala Dr. Luigi izložio je svoje proizvode na Međunarodnom sajmu u Moskvi. Nadaleko poznate udobne kućne papučice raznih boja izazvale su zaista veliko zanimanje među ruskim posjetiteljima, a pokazali su se toliko dobrim izlagačima da im je prostor u svom programu podarila čak i ruska televizija.
Tvrtka Dr. Luigi je također vlasnik nekoliko patenata koji se tiču razvoja i proizvodnje obućarskih proizvoda, te je dobila i priznanje Ministarstva znanosti Republike Hrvatske. Prisjetimo se još jednom najvažnijih tema dana. U Omišu pao proračun, slijede novi izbori. Prosvjed radnika Imunološkog zavoda, traže isplatu neisplaćenih plaća. Gradsko vijeće Kaštela podržalo proračun za 2015. godinu. I službeno započela predsjednička kampanja. Evo nas na kraju prvog dijela vijesti. Ostanite s nama, slijede sport i vremenska prognoza.